čemu je velika, kažete par riječi gdje ju situiramo u prostor i vrijeme, kako se kaže? U prvom redu ja bih rekla da je ona velika i kao osobnost, kao jedan kuriozum, skoro vrlo radoznale jedne gospođe u ta doba kad je teže bilo ženama, da tako rečem damama za nju, pokazati se u bilo kojem ili odvojiti vrijeme za nešto. Živjela je na dvorcima, ali i nije ni htjela to je odbacivala. Bila je vrlo moderna, ona je htjela biti potpuno sasvim obična jedna žena kao i sve druge. U Južnoj Americi kad sam nastupala upoznala sam dobar dio njene obitelji koji je nažalost morao otići iz Hrvatske. Točno. U Argentinu. I vjerujte mi da jesu posebni. Žive na visokoj nozi, vole lijepe stvari, vole umjetnost, vole sportove, vole vina. Naravno i kraj Našice i Hrvatska i isto obiluje jako dobrim vinima, pa se ne moramo samo govoriti da će to kaj prevladat, ne, u ovom smislu, budući da je obitelj mama je iz Mađarske, iz Budimpešte, a otac je hrvatski Ban. Ne. Tako da ona je kao osobnost, kao jedna jaki za svoje doba jaka. Ona se dopisivala sa filozofima svoga vremena, sa pjesnicima, Marija Rilke, pisao joj je natrag pisma, ona je bila naš ambasador u ta doba. Pa zamislite vi jednu gospođu u tim godinama, kad je trebalo možda misliti u Našicama ko će skuhati objed, ručak, ne, ko će... Ona je razmišljala da napiše divno, inspirativno pismo gospodinu Rilke i da se s njim porazgovara o važnosti Hrvatske, o važnosti umjetnosti, religije, filozofije i tako dalje. Tako da, vrlo važno. A što se glazbe tiče, to svakako jedan veliki pomak. Ona je napisala neke prvijence. Prva je pionir u pisanju jednog vrlo opsežnog i bogate partiture klavirskog koncerta. I to je naš prvi takav klavirski koncert. Minjature je dovela do jedne, koliko joj je životna dob dozvolila, jer ona je jako mlada preminula, za 39 je to, mislim, i sad vrlo humanom gestom. Da dijete ima. Ja sam upoznala sina, Sina. Gospodin danas von Lumbe. Da, grofi. Više isto nije u životu, ali sam mu predala Život cvijeća, koji je bio posvećen njegovoj mami i posvećen je i dalje i jako je bio sretan i tako. Ali sam promislila, pa Bože, da je još živa, koliko bi mi toga imali. I puno tako naših intelektualaca, umjetnika. Vas je proslavio